Evo nas, poštovani slušatelji, u novom izdanju emisije Mi smo mali, ali smo veliki, na čijem vas početku sve još jednom srdačno pozdravljam i svakako pozivam da budete s nama narednih 20 minuta našeg programa. Za ovu emisiju najavili smo jedno iznenađenje. Sad, da li je to do sada ostalo, ne znam. To ćete vi odlučiti, ja ću samo najaviti ono što je radijska sekcija Osnovne škole doktora Franje Tuđmana pod vodstvom nastavnice Marije Dujmić danas se pripremila za ovu emisiju. Naime, oni su se željeli okušati u tome kako to izgleda kada radite intervju s nekim i nisu gubili vrijeme na uvježbavanje i traženje lakših sugovornika, već su odmah krenuli sa najvažnijom osobom u gradu, sa gradonačelnikom grada Knina, gospodinom Nikolom Blaževićem, koji ih je upravo povodom toga i ugostio u svojem uredu, ali i proveo kroz cijelu gradsku upravu. Da ne duljim, evo što su ga sve pitali. Dobar dan. Dobar dan, Luka. Kakav je osjećaj biti najvažnija osoba u gradu? Pa prije svega ne mislim da sam ja najvažnija osoba u gradu, ali smatram da sam jedna od najodgovornijih osoba u gradu Kninu i kada radite nešto odgovorno i za svoj grad i za svoje građane, onda morate biti ponosni. Vaš posao je izuzetno odgovoran. Je li zbog toga iscrpljujući? Najčešće je iscrpljujući zbog toga što imate jako puno potreba građana, a vrlo često ne možete napraviti sve ono što bi građani htjeli. Međutim, kada se date sve od sebe, kada učinite sve da bi vaš grad i vaše ljude učinili sretnima, onda nije vam problem ni ako se umorite ili ako dođete kuće umorni, ako nekada i obitelj pati zbog obveza na poslu. Je li teško biti gradonačelnik? Pa nije. Ugodno je biti, živite u gradu u koji volite, nastojite napraviti nešto dobro i onda ste, kako sam već rekao, sretni zbog malih stvari koje činite da biste učinili vaše građane sretnima. Lijepo je biti gradonačelnik. Koje su prednosti, a koji nedostaci vašega posla? Pa neke od nedostataka sam već rekao. Nažalost, živimo u vremenu koje je opterećeno krizom u društvu i kako god u Republici Hrvatskoj se teško živi, tako se teško živi i u gradu Kninu i onda ne možete napraviti sve ono što biste htjeli. Međutim, kada zajedničkim radom i snagama sa svim onima koji vole grad napravite nešto, onda je sreća i zadovoljstvo neizmjerno. Posao gradonačelnika podrazumijeva česte ispute u medijima i javnosti. Je li teško osmišljavati javni imidž? Naravno da je teško. Kada istupate u medijima, onda morate voditi računa i o tome i kako će vas vidjeti, je li ono što ćete reći zadovoljava potrebe onih kojima se obraćate. Međutim, ne posvećujem onoliko vremena koliko bi, ili energije koliko bi trebalo baš nekvom outfitu ili stilu odijevanja. Nastojim biti pristupačan, dostupan građanima, tako da morate voditi računa, ali u mjestu poput Knina, u lokalnoj samoupravi, to je nešto što je na drugorazredno. Imate li tremu pred javni nastup? Ponekad da, zato što vrlo često imate građane koji imaju svoje potrebe, onda morate voditi računa kako ćete se im obratiti, hoće li ono što kažete, hoće li zadovoljavati njih. Tako da ponekad imam tremu, ali što god vrijeme više odmiče, treme je sve manje. Zašto ste se vi počeli baviti politikom? Pa politikom sam se počeo baviti zato što ja sam u Kninu već 21 godinu i uvijek kada šetate po gradu, kada sjedite u kafiću, kada razgovarate s prijateljima, mislite da oni koji rade u gradskoj upravi, koji se bave politikom, mogu napraviti nešto više. I htio sam preuzeti odgovornost, htio sam nešto napraviti za grad u kojem živim ja, grad u kojem odrastaju i moja djeca. I cilj bavljanja politikom je zapravo želja da mjesto i okruženje učinim boljim i ljepšim. Jeste li ostvarili do sad postavljene ciljeve? Nažalost nisam. Još je puno ciljeva koje treba ostvariti, puno je potreba naših građana i mislim da bi mi zato trebalo puno više od vremena koje obnašam dužnost gradonačelnika, to je te godinu dana. Koliko često imate priliku razgovarati s djecom? U poslu koje gradim, nažalost, nemam često priliku razgovarati sa djecom, ali je dužnost takva da često odlazimo u škole, u osnovne i srednje škole, u vrtiće, u razne udruge koje se bave sa onim što je interesantno za djecu. Tako da bi volio da više razgovaram s djecom, jer bi mi bilo ugodno kao i danas, a da manje razgovaram sa velikima i starima. Poželite se nekada vratiti u školsko doba, u osnovnu školu? Svaki dan po nekoliko puta. Vi sad trenutno ne znate, ali sigurno živite vaše najljepše razdoblje u životu i što god budete stariji, sve više ćete stječiti ovih lijepih dana.
Čega se najviše sjećate iz školskih dana? Iz školskih dana se naravno najmanje sjećam učenja, najviše se sjećam onih nepodopština koje smo radili kao djeca i onih stvari koje vam ostaju cijeli život koje nikada ne zaboravljate. Najviše znači naravno igre, druženja kojega je na moju sreću bilo puno više onda kad sam ja išao u školu, kada nismo imali mobitele, kada nismo imali razne sredstva komunikacije kojima danas djeca komuniciraju. Dan nam je uvijek bio prekratak i zapravo je škola bila nešto, kako sam već rekao, najljepše što je bilo u mom životu. Ispričajte nam onda jednu anegdotu iz svoga djetinjstva. Puno je anegdota, sad ne smijem pričati, da sam se tukao, jesam. Ne smijem pričati, Da. Pa ne znam, vjerojatno anegdota bila, ja sam inače bio moj razred je bio u prizemlju i imali smo jednog profesora koji je jako slabo vidio. I onda je kolega jedan uvijek stajao i držao otvorenu bilježnicu, tako da smo mogli čitati odgovore, a on ne bi primijetio da čitamo. Poznajete li potrebe mladih i mislite li da mladi imaju uvjete za lijepo odrastanje? Pa mislim da imaju, ali na nama koji obnašamo javne dužnosti, koji se bavimo politikom je zapravo damo nešto više kako bi vama bilo još bolje. Što mislite o odlasku stanovnika, posebice mladih iz Knina? Nažalost, stanovnici odlaze, to je jedan proces koji je prisutan ne samo u Kninu, nego i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Meni je žao što ljudi odlaze iz Knina, jer mislim da je ovo definitivno najljepši grad za življenje i ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i šire. Danas većina njih odlazi u Njemačku, jedinstveno je tržište rada i nažalost oni idu za poslom kojega ni u Kninu, ni u Republici Hrvatskoj nema dovoljno. A nadam se, evo i ja na svom mjestu, a i drugi koji se bave politikom, da će učiniti sve kako bi prestala potreba za odlaskom mladih i kako bi zapravo ostalo ovdje gdje se najbolje osjećaju. Sve ono što nemaju ovdje vjerojatno će dobiti tamo, međutim valja voditi računa i o tome da sve ono što je lijepo ovdje, da tamo sigurno neće imati onako na način kako je lijepo ovdje. Imate li u planu poboljšati uvjete života mladima? Na primjer, gradnjom sportske dvorane, proširivanje sportskih sadržaja, košarka, rukomet? Pa evo, nažalost, zakoni su takvi da nas ograničavaju u financiranju potreba mladih. Mi kao grad svake godine izdvajamo određena sredstva za rad sportskih klubova i sportskih udruga. Financiramo i sportsku dvoranu u srednjoj školi i ovu dvoranu za male sportove ovdje u gradu. Mislim da bi trebali napraviti još puno više. Evo, prije svega moramo ponovno obnoviti teniske terene, a nadam se da će se i zakoni popraviti na način da ćemo mi kao jedinica lokalne samouprave moći ulagati više u sport. Znači, za sada to nije dovoljno, prije je bilo bolje, ali se nadam da će uvjeti, kako sam već rekao, za financiranje biti takvi da će se više pažnje posvećivati sportskim aktivnostima mladih, prije svega u školama, ali i izvan škole. Ima li nade za izgradnju bazena u našem gradu? Ima nade, međutim, evo sad sam spomenuo teniske terene i to je jedna lijepi teren koji smo uložili znatno sredstava da bi se mladi mogli baviti tenisom. Međutim, za gradnju bazena je potrebno i nešto drugo, potrebna je jača kolektivna svijest građana koji neće uništavati ono što grad napravi, jer se događalo da smo gradili u parkovima igrališta i igračke, gradili terene, međutim neodgovorni građani su uništavali mnogo toga što bi grad napravio, pa vjerujem kad se popravi kolektivna svijest građana, a i kad mi kao grad budemo sigurni da bazen kojega napravimo, da će neko upravljati s njim na pravi način, da će i doći do izgradnje bazena. Ne bih sada htio govoriti načelno, moguće da on bude i za nekoliko godina, ali prije svega moramo naći adekvatan teren, urediti imovinsko-pravne odnose i ja vjerujem da će i Knin biti grad koji će imati bazen. Može li se u Kninu otvoriti nekakav prostor za tinejdžere gdje bi se djeca okupljala i družila posebice u zimskim uvjetima umjesto po kolodvoru ili po kafićima? Pa evo, mi kao grad već duže vrijeme planiramo otvoriti jedan kulturni centar. On bi otprilike bio na prostoru između bližem okruženju crkve Gospe Velikog Hrvatskog Krsnog Zavjeta i onda vjerujem da bi u tom kulturnom centru bilo sadržaja koji bi bili prikladni za mlade. Sada i na jedan Matijaševa ulica gore na Sinobadima postoji
također jedna vrsta, nije kulturni centar, ali gdje se održavaju probe i aktivnosti Hrvatskog kulturnog društva Napredak i Kulturno-umjetničkog društva Kralj Zvonimir, tako da ima nekoliko sadržaja, međutim složio bi se da oni nisu dostatni i mislim da ćemo gradnjom jednog kulturnog centra definitivno postići više kako bi izvukli mlade iz kafića i kako ne bi morali biti po parkovima, kolodvorima, iako i to ima svoje draži. Može li grad osigurati prostor za takvo nešto? Može, ja sam već rekao da smo prostornom, kada uređujete naselje, da morate najprije donijeti prostorni plan da odredite gdje će šta biti. I u tom prostornom planu je predviđeno, znači kada smo predvidjeli prostorno-planskom dokumentacijom da će se to dogoditi, onda je definitivno da to i planiramo. Tako da sigurno je ono što planiramo da namjeravamo izvršiti. Možete li učiniti nešto po pitanju veće sigurnosti djece u prometu, posebice u blizini škola i po glavnoj ulici? Mi kao grad održavamo učestale kontakte i sastanke sa djelatnicima policije. Policija preventivno odlazi u škole i u vrtiće, održavaju edukacije, te definitivno su uočene kritične točke kod škola. Ono što možemo napraviti je da uz tu preventivnu djelatnost policije da izgrađujemo takozvane ležeće policajce ili neke uspornike ili neku signalizaciju kojom bi zapravo na prvu djelovali na neodgovorne vozače, ali mislim da je prije svega ključ u prevenciji i u tome da svi oni koji idu tamo voze sa njihovim vozilima da shvate da su djeca blizu i da djeca nikada nisu dovoljno oprezna i da je težište toga zapravo na odraslima. Zašto kninski učenici ne mogu dobivati besplatne udžbenike kao u Zagrebu? Pitanje je dosta dobro. Ja sam odgovarajući na jedno od ranijih pitanja rekao da je sustav financiranja lokalne samouprave, dakle grada Knina, takav da oni na jednak način tretiraju Knin i Zagreb, Knin i Opatiju, Knin i neke druge gradove koji su u povoljnijem položaju i smatram kada Republika Hrvatska kao država donese takve propise koji će uzimati u obzir da u Kninu ne možete zaraditi toliko novaca od svojih građana koliko možete u Zagrebu i drugim gradovima, onda će i u gradu Kninu, u proračunu grada Knina definitivno biti novaca za udžbenike za djecu osnovnih i srednjih škola, zapravo osnovnih škola. Sada je sistem financiranja takav da naprosto ne postoji nikakva mogućnost da mi financiramo udžbenike učenika osnovnih škola. Kakve su mogućnosti da se u škole uvedu tableti? Pitanje je zapravo prikladnije za županije, pošto županije su inače osnivači škola. Ja osobno smatram da se radi o tehnologiji koja je već primijenjena ne samo u nekim dijelovima Hrvatske, nego i čak i u manjim sredinama. Međutim, ja kao neko ko je davno išao u školu kad nije bilo tableta, kad su se djeca više družila, smatram da ćete se više družiti, da ćete više na koncu konca i vid će vam biti bolje ako ne budete gledali tablete, ako budete više gledali knjige. Naravno, vjerujem da će županije iznaći sredstava u svojim planovima i da će i oni uvesti tablete u škole čim prije. Možete li nam vi u tome pomoći? Naravno da mogu. Znači, djelovat ćemo na župana, na županijsku vlast, prenijet ćemo vaše potrebe i sigurno će to biti od neke koristi. Je li moguće u školi dobiti ormariće za knjige i druge stvari? Odgovor je zapravo sličan kao i na prethodno, s obzirom da županije osnivaju škole, mislim da je moguće. Time bi se definitivno rasteretili učenici koji imaju teške torbe i koji moraju jako puno knjiga nositi u torbama i to je dobra prilika zapravo da se rastereti u tom smislu. Učenike samo ne znam onda kako bi bilo sa domaćim radovima i kako bi učitelji, vaši nastavnici zadavali domaće radove. Može li grad pripomoći nekom humanitarnom akcijom ili nam osigurati štandove za prodaju učeničkih radova da tako potaknemo druge na pomoć? Može. Grad vrlo često organizira humanitarne akcije. Evo prije nekih pola godine ili možda nešto manje smo organizirali humanitarni koncert Crvene jabuke gdje je sav prihod išao za izgradnju atletske staze. Tako da vi nam dajte dobre prijedloga, mi ćemo sigurno podržati svaku humanitarnu akciju. Ima li mogućnosti za rent a bike u Kninu? Ili da grad kupi 10 bicikala pa da se ekološki promoviramo kao savjesni građani? Pa već je postojala nekakva ideja o rent a bike-u preko turističke zajednice grada Knina i ne znam trenutno dokle je došla ta ideja, ali postoje planovi da u Kninu koji ima problema sa viškom vozila, da se i na taj način doprinosi zaštiti okoliša, zaštiti prirode, tako da ću vam možda nešto više reći kad saznam što su ove turističke zajednice napravile po pitanju rent a bike-a. Jesu li u planu pametne klupe kao u nekim drugim turističkim gradovima?
Razmišljali smo, skloni smo bili barem u nekoliko zadnjih projekata drvenim klupama gdje bi ljudi više sjedili i družili se nego što bi razmislit ćemo, nismo bilo je u planu zapravo kroz razgovor, ali ne sad da bi mogao konkretno reći kada će doći. Dobro, ali ako bi do toga došlo, gdje bi se stavila, na primjer, na tvrđavu ili na trg? Pa tvrđavu zapravo pokušavamo na jedan drugi način osmisliti, pokušavamo iskoristiti sve ono što grad Knin može dobiti od tvrđave. Smatramo da ona do sada nije iskorištena. Ne znam koliko bi se pametne klupe uklopile u samu tvrđavu kao jedan fortifikacijski objekt. Pretpostaviti da bi prije voljeli da budu ovdje u centru grada, na trgu i na mjestima gdje ima više ljudi. Koji su vam planovi u skoroj budućnosti u prosincu? Kakva kulturna događanja pripremate? Pa evo, dobro je pitanje. Ove godine namjeravamo napraviti, ne znam sad točno, hoće se to zvati Veseli prosinac, hoće li biti advent u Kninu ili koji ćemo naziv dati toj priredbi, ali planiramo kroz prosinac održati 10 do 15 događanja u kojima ćemo dovesti i bendove koji će svirati i grad trenutno nabavlja 4 kućice koje će biti u vlasništvu grada Knina koje će biti na trgu. Planiramo koncerte duhovne glazbe, književne večeri, suradnju sa udrugama mladih koje mogu ponuditi nekav kulturno-umjetnički program, tako da će, ja vjerujem, ove godine prosinac biti sadržajniji nego jedne prošle godine. Hoće li biti dočekan ove godine na otvorenom? Pa odgovor je na prethodno pitanje zapravo bio odgovor na ovo vaše. Mi smo imali dosta loših iskustava kada bi organizirali doček nove godine ili bi bilo hladno pa smo morali otkazivati, pa onda platite nekome unaprijed pa čekate kad će taj neko ponovno nastupiti. Mislim da bi jednim sadržajnim veselim prosincem koji bi imao puno kulturno-umjetničkih događanja puno više pogodili nego sa dočekom na otvoreno. Evo, danas ste imali priliku ugostiti radijsku sekciju Osnovne škole doktora Franje Tuđmana. Moram vas pitati vaše dojmove o njima. Što mislite? Pa ja sam impresioniran. Najprije mi je drago što vidim da su oni opustili i da zapravo sada više ne postavljaju pitanja nego da razgovaramo. To je znak da je i njima ovdje ugodno, ja se barem nadam da je, meni je bilo lijepo i mislim da je ovo dobar način kako djeca mogu dobiti dojam što se radi u gradskoj upravi, što se čini, a što zapravo možete jako teško napraviti. Je li teško odgovarati na njihova pitanja? Pa bilo je nekoliko teških pitanja i ja sam se pokušavao izvući, pokušavao sam načelno odgovarati na njih, ali svako sljedeće je bilo konkretnije, tako da ne znam koliko su oni zadovoljni sa odgovorima, ali je bilo dosta teških pitanja, čak puno težih nego na gradskom vijeću. Možda nezahvalno pitanje, lakše razgovarati s djecom ili s odraslima u ovakvoj situaciji? Ne, puno je ugodnije sa djecom, evo kažem, danas sam imao čak i tremu prije njihova dolaska, ali je bilo vrlo ugodno iskustvo i to je još jedan od razloga što čini ovaj posao jako lijepim i ugodnim unatoč svim teškoćama s kojima se susrećemo. Evo, skužili ste po pitanjima da ih manje više zanima budućnost, da se nešto tu događa za njih, da se otvore neki novi klubovi. Evo, nadam se da ćete im ponuditi tako nešto. Naravno, neki od njih su mi dali neke ideje, tako da ćemo te ideje pokušati pretočiti već u proračun koji pripremamo za 2017. godinu i doista ako se nešto dogodi, ja ću reći da smo dobili ideju, neću im ukrasti ideju, reći da je to bila ideja nekog od njih na ovome današnjem susretu sa radijskom skupinom Osnovne škole doktora Franje Tuđmana. Evo, ja ću ime svih zahvaliti što ste nas ovako lijepo primili. Hvala i vama. Evo, poštovani slušatelji, uistinu se nadam da vam je današnja emisija Mi smo mali, ali smo veliki bila posebno zanimljiva. U njoj je radijska sekcija Osnovne škole doktora Franje Tuđmana intervjuirala našeg gradonačelnika, gospodina Nikolu Blaževića. Evo, morate priznati da su odradili vrhunski intervju, a još jedan spremaju za točno 2 tjedna u novoj emisiji. Nadam se da će ipak ostati iznenađenje. Hvala vam na pozornosti.